pa su to mikati prostorni na kojima se ulazi i kad dolaziš do tog mikata ne smiješ ga proći. Ne smiješ proći, znači mikat. Ko želi hađ ili umru, mora na to mjesto stupiti obreda. Ne smije proći to mjesto bez čega? Bez nijeta. Bez nijeta za obreda. Ne smije proći to mjesto. A svi oni koji nisu, koji prolaze nekakvim sporednim putevima ili između mikata, kada se nađu u ravnini, znači sa tim mikatom, tu ulaze u obrede. To nije, znači, definisano za svaki put, ali, znači, na osnovu toga se može procijeniti, ali tako, gdje će stupiti obred. Ako čovjek pak prođe mikat i nije ušao u obrede, vidi on gužva. Gužva, puno naroda, njemu nešto on. Ne voli on gužvu. I on prođe i ode dalje. On će stati na jednoj benzinskoj gdje nema nikoga i tamo će nijetati. Dužan je se vrati nazad. Mora se vrati nazad na mikat. I nijetiti na mikatu, ulazak u obrede, paziti na ihramske zabrane, znači skinuti odjeću, obući dva bijela platna i nakon toga stupiti u obrede na tom mjestu, ide dalje i nema, ne zaslužuje nikakvu sankciju. Ne zaslužuje sankciju. Kako ne zaslužuje sankciju? On prešao u odjeći svojoj svakodnevnoj, krojenoj odjeći, šivenoj u odnosu, u obliku tijela, prošao mikat, a nije skinuo odjeće. Kako ne zaslužuje sankciju? Šta? Nije, no, on nije zanijetio. On nije zanijetio. Jer je ihram, braćo, ulazak u nije, u obrede. I god se spominje u knjigama sunnetu i u fiku, ihram, ahreme, juhrimu, juhrimu, min keza vo keza. Znajte da je to cilja se nijet. Ali su danas ljudi nazvali ihram, ihram nazvali dva bijela plata. I onda se tako razumijevaju tekstovi iz sunneta i riječi učenjaka i napravi se haos. To nikad niko nije nazvao bijelo platno ihram. U knjigama fika, ta knjiga fikha nije nikada napisana u kojoj je bijelo platno nazvano ihram. Ihram je ulazak u obrede, nije srcem da uđeš u obrede. To je. A bijelo platno, to je nešto posebno. To je platno. A nije ihram. Međutim, danas su ga ljudi nazvali ihram. Pa dok vidi čovjeka da ima na sebi dva bijela ihrama, misli da je odmah šta? Iz dva bijela ihrama možeš imati, imaš kapu na glavi. I još se mirišeš. Nisi ušao u obrede oblačenjem bijelih, dva bijela platna. Ihrama, što mi kažem. Nego si ušao u obrede, nije tom se ulazi u obrede. Pa ovaj čovjek kad bi se vratio nazad, gdje na mikat i ušao zanijeti obrede i krenuo, on je tek tada, tada ako bi krenuo, znači, a ima na sebi nešto što je krojeno ili neće da skine i tako dalje, a zna propis, nije neznalica po tom pitanju, e onda je to pitanje, znači, pristupa.